Sigurnosni aspekt u automobilizmu danas igra jednu veoma važnu ulogu. Na primjer, ovdje se nalazi vazdušni jastuk. Ovdje se nalaze vazdušni jastuci. Većina automobila ima u štokovima vazdušne zavjese, ali danas nećemo govoriti o tom dijelu sigurnosti, nego o nekim drugim stvarima koje bi vam u automobilu mogle spasiti život. Krenimo od pojasa za vezivanje. Sigurnosni pojasevi u automobilu nisu tu samo radi šminke. Oni imaju veoma važan zadatak i to što ih većina vozača veže iza svojih leđa neće prevariti signalnu lampicu na instrument tabli ili policajce i zakon, već vozače, i to u momentima kada im ta prevara najmanje treba. Prilikom frontalnog udesa bez vezanog sigurnosnog pojasa, teške povrede su neizbježne, već pri brzinama od 15 km na sat, prva na udaru su koljena, grudni koš i vrat. Rezultati mnogobrojnih istraživanja pokazuju da u slučaju frontalnog udesa, pri brzinama od 45 km na sat, vozač i suvozač glavom razbijaju vjetrobransko staklo, a sa dodatnih 15 na sat već su omogućeni uslovi ispadanja putnika na prednjem dijelu vozila kroz vjetrobran. Prilikom bočnog udesa pojasevi pridržavaju tijelo u sjedište i spriječavaju ispadanje iz vozila, dok u slučaju prevrtanja sačuvat će glavu i vrat putnika jer tijela neće ispasti iz pozicije predviđene za sjedinje. Drugi veoma važan dio automobila koji može spasiti život su naslonjači za glavu. Njihov zadatak je da pri udaru straga pridržavaju glavu od prekomjernog trzaja prema nazad, čime sprječavaju ozbiljne povrede vratne kičme, pa čak i smrt. Na listi stvari koje vam mogu spasiti život definitivno je i vjetrobransko staklo. Jasna je njegova primarna uloga, ali treba imati na umu da je zadatak i da zadrži tijela prilikom saobraćajne nesreće ukoliko to ne uradi sigurnosni pojas. U slučaju pucanja vjetrobrana ono se neće lomiti na sitne i oštre komade, što će smanjiti vjerovatnoću posjekotina. Sličan zadatak imaju i mekani materijali od kojih se prave instrument tabla ili kolo upravljača. Testiranja su pokazala da mekše armature izazivaju lakše povrede prilikom jačih udara. Također, fleksibilne armaturne ploče teže pucaju, a ako puknu nemaju oštre ivice sa špicastim završecima koje mogu uzrokovati posjekotine. Ipak, bez obzira na to koliki su doprinos u pasivnoj sigurnosti dali inženjeri, ipak treba imati na umu da ništa nije sigurnije od prilagođene brzine uslovima u saobraćaju i od poštivanja saobraćajnih propisa. Među njima stoje i stavke obaveznog posjedovanja prve pomoći. Ona također može spasiti život, jednako kao i reflektujući prsluk kojeg je neophodno obući prilikom izlaska iz vozila koji iz bilo kojeg razloga stoji pored saobraćajnice ili na njoj.